Nekoć davno postojao jedan grad, u gradu Utvrda, a u Utvrdi živjeli brat Hrvat i sestra Tuga. Imali oni još 4 braće i sestru Bugu, ali oni su rijetko boravili u gradu jer bijahu vođe slavenskih plemena, koji su naseljavali šumovitu divljinu ispresjecanu lošim putovima. Sela i zaseoci bili su okruženi bogatim voćnjacima i povrtnjacima. Divljači u šumi bilo u izobilju i riba u rijekama. U kolibama pokraj ognjišta visjeli su kratki mačevi, a duga koplja bila su naslonjena na dovratak. Svoju domovinu Hrvati su zvali Bijela Hrvatska. Iako su priznavali prvenstvo bratu Hrvatu i sestri Tugi, mnogi župani nisu baš voljeli da im se zapovjeda. Pa ipak, kada bi se nad zemlju nadvila nekakva opasnost, svi su znali da je Hrvat taj koji će prvi ratnike povesti u bitku. A kad je gusta magla zastirala vid i onim mudrijima, odlazili su po savjet pitati sestru Tugu, jer Tuga bijaše mudra, ali vrlo lijepa. Kao prava ljepotica mnogi su željeli da im baš Tuga postane ženom. U nju se zagledao Samo, vladar zapadnih Slavena, ali ni avarski Kan nije bio ravnodušan na njezinu ljepotu. Nekoć davno taj avarski Kan javio se Vugu, koji je bio otac Hrvatovi Tugin, i predložio mu nešto primamljivo. Pozvao ga je da se Hrvati udruže s Avarima, a on će im za uzvrat dati zemlju na jugu pored toplog mora. I zaista, Avari, Hrvati, uz pomoć Perzijanaca, navalili su na Konstantinopol, koji su željeli osvojiti. Međutim, bitku su izgubili, a po povratku Vug je ubijen u avarskoj zasjedi. Ali prije nego je njegov duh prešao preko Duge koja je bila put u zagrobni život, govorio je svojoj kćeri Tugi o prekrasnom toplom moru koje je bilo posuto zelenim i bijelim otocima. Tuga je osjećala strašnu čežnju za tom zemljom i odlučila je svaki dan moliti Boga Svantevida, koji bijaše Bog svjetlosti, za tu zemlju. A Hrvat bijaše vrlo zadovoljan, jer su prosi odlazili od Tuge razočarani. Ona ih je sve redom odbijala, jer je znala dokle god je djevica da ima moć predskazana. Naime, ona je viđala slike. Slike, i to vrlo često. I ono što bi viđala u tim slikama, Tuga zapravo nije sa sigurnošću znala pripada li to prošlosti ili ono što ona vidi treba li se dogoditi tek u budućnosti. No ono što je sigurno znala, da ove hladne šume nisu, niti će ikada biti domovina Hrvata. Mi smo još na putu, govorila je svom bratu Hrvatu. Mi smo samo ovdje zapeli, a naši ljudi ni ne pitaju se tko smo, odakle dolazimo, ni kamo idemo. Oni misle da smo mi oduvijek i zauvijek tu. A bizantski car Heraklije o prošlosti je znao mnogo više nego što je znala Tuga, ali o budućnosti baš i nije znao, a strepio je nad njom. Nije imao nikakvog mira otkako su onog ljeta Perzijanci i Avari navalili na Bizant. I stalno je bio nemiran i razmišljao kako će on biti posljednji car istočnog rimskog carstva, a to nikako nije želio. I sve više je počeo razmišljati o prekrasnim, snažnim, hrabrim, svjetlokosim ratnicima koji jašu bijele konje koji se nazivaju Hrvatima i koji nekoć bijahu udruženi sa Avarima u opsadi Konstantinopola.
sve je više razmišljao o njima i znao je da žive s onu stranu divljih gudura u sjevernoj Panoniji. I on je razmišljao o njima i u glavi je stvarao svoj plan, jer čuo je da su oni jako kivni na Avare iz razloga što baš Avari ubiše njihovog vojvodu Vuga. I tako ovaj car odlučio pozvati svoga savjetnika da ga upita, pa koliko je tih Hrvata, tko im je sada vojvoda i kakve su im snage, kakvi su im običaji i kakav im je jezik. Savjetnik o Hrvatima baš ništa nije znao, pa je odlučio potražiti pomoć knjižničara, koji također o Hrvatima ništa nije znao, ali se dao u traženje starih zapisa. Čitao je, listao danima i noćima kako bi nešto doznao o tim Hrvatima, a jednoga dana skinuo je prašinu sa sjećanja jednog starog Grka. Taj Grk koji je živio u Tanajsu prije mnogih stoljeća zabilježio neke zanimljivosti o Hrvatima. Pa je rekao, odnosno zapisao, kako su nekoć davno Hrvati živjeli na sjevernim obalama Crnoga mora, kako su trgovali s Grcima, kako su ulazili u njihove gradove, a neki su čak i ostajali tamo. Ali isto tako, ovaj učeni Grk zabilježio je kako su nekoć Hrvati živjeli u zemlji u kojoj žive Perzijanci i kako su se našli u nevolji pa se spustili u divljinu, odnosno u nizinu i preuzeli slavenske običaje i jezik. I tako je slušao savjetnik što je knjižničar saznao, pa ode caru izvijesti ga o tome. A car kaže svom savjetniku kako će poći na put, otići u Bijelu Hrvatsku i ponuditi nešto Hrvatima. Savjetnik je bio jako zabrinut, bio je već star i bio je siguran da neće preživjeti taj daleki put. A car mu dade 100 konjanika i puno darova za Hrvata. I morao je poći. Nakon 2 mjeseca stigao je u Bijelu Hrvatsku. Dočekao ga je Hrvat, brat Hrvat, a savjetnik mu dade kao dar prekrasan mač ukrašen s velikim kamenom smaragdom. Ostale darove brat Hrvat podijeli svoje braći i sestrama, a onda odluči saslušati što mu ovaj želi ponuditi. A on mu je ponudio udruživanje s carom Heraklijom, da potuku Avare i da za uzvrat car Heraklije njima će darovati zemlju na jugu uz toplo more. Ovi Hrvati bili su vrlo neobični, razmišljao je savjetnik, toliko neobični da se savjetnik pobojao za svoj život. Oni nisu kao on bespogovorno slušali svoga vojvodu. On je svog cara bespogovorno slušao, a Hrvati svom vojvodi Hrvatu, bratu Hrvatu upadali su u riječ. Suhali su mačeve, galamili i za ovog savjetnika previše pili medovinu. Bili su svakako čudni. Ali ovaj savjetnik nije se trebao bojati jer Hrvatima je svaki gost svetinja, pa tako i ovaj. I tako, slušajući taj prijedlog i razmatrajući taj prijedlog, stvorila su se 2 tabora. Dio Hrvata smatrao je kako car Heraklije smišlja nešto protiv njih, to je neka njegova prevara, varka, a drugi tabor je mislio kako je to odlična ponuda i svidjelo im se jako prijedlog. A u tom drugom taboru bili su 5 braće i 2 sestre. Bili su Kluk, Nobel, Kosenc, Muhlo, Hrvat, Tuga i Buga. A onda Tuga popne se na jedan panj, raširi ruke pa stade tako strastveno pripovijedati kako je odlazak na jug volja bogova i kako ona vidi u svojim slikama da oni će živjeti u toj zemlji pored toplog mora.
I malo pomalo ovi iz prvog tabora, većina njih prikloni se tom drugom taboru. Savjetnik, zadovoljan što je uspješno obavio zadatak, vrati se sretno kući. A kad je snijeg okopnio i rode se stale vraćati u gnjezda, pođoše Hrvati na jug. Hrvati vođeni 5 braće i 2 sestrama. Prešavši dug put, preko 7 brda, dođoše napokon do te zemlje i ugledaše toplo more. Kad je tuga vidjela taj prizor, nije mogla vjerovati. Sjela je na kamen, ukočena i očarana tom ljepotom. Ispunila se nekom radošću kakvu nikad prije nije osjetila. Miris kadulje širio se zrakom i malo draškao nozdrve njihovih bijesnih konja. I brat Hrvat bijaše očaran ovom okolinom, morem, mirisima, ali nije bilo puno vremena za sanjarenje, jer znao je da će ovu zemlju on morati osvojiti mačem, jer bio je svjestan da sva Dalmacija ne pripada caru Herakliju, da mu car Heraklije ne može darovati nešto što sam ne posjeduje. A i bolje tako, jer Hrvati nikome ne žele ostati dužni. Poslao Hrvat mnoge ratnike u izvidnicu, napravili plan i došlo je do bitke kod Salone, tu potuku Avare, a ta vijest o hrvatskim prepadima i pobjedi dođe do Kana. Kan krene iz Panonije, ali nije stigao do mora, jer njegove konjanike presreli su Hrvati i konjanike su potukli sve do zadnjeg. A onda Kan dade se u bijeg, ali Hrvat ga sustigne, odrubi mu glavu i tako osveti svog oca Vuga. A ovu novu zemlju sada su naselili Hrvati. Ovu novu zemlju potisnuli su Avare sve sjeverno do Drave i učvrstili se sve do istoka, do Dunava. I ova nova zemlja postade i ostade jedinom domovinom Hrvata. Evo, dragi moji pratitelji, ovo je po meni jedna od najljepših legendi o dolasku Hrvata. Ja sam vam ju prepričala prema legendi iz Hrvoja Hitreca, iz knjige Hrvatske legende. Mislim da je to jedna od najdetaljnijih i najljepše napisanih legendi, odnosno da je to najljepša verzija o dolasku Hrvata i da ja nisam možda ni malo, tek sam malo prenijela svu tu ljepotu kako je to napisano u knjizi. Zato tople preporuke evo za ovu knjigu Hrvatske legende Hrvoja Hitreca. Uz ovu legendu čestitam vam Dan državnosti. Evo, jako je lijepo biti svjestan ljepote svoje domovine, a naša domovina zaista je predivna. U to sam se uvjerila najviše putujući, a kako pripovijedam, imam priliku puno putovati i vjerujem da u neke dijelove Hrvatske ne bi nikad došla da nije bilo pripovijedanja, da nije bilo bajki i priča. I zaista sam otkrila i još uvijek otkrivam bogatstvo i prirodne ljepote naše domovine. Volimo svoju domovinu, nosimo ju uvijek u srcu i budemo zahvalni jer imamo svoju domovinu, svoju zemlju i svoj identitet. Lijepo je znati tko smo i odakle dolazimo. Eto, dragi moji, ako još niste, pretplatite se na YouTube kanal Artemisija. Ovdje s vama dijelim ono što najviše volim. To su bajke, priče, legende. Drago mi je što ste ovdje. Hvala vam za svaki like, svaki komentar, svako dijeljenje, jer to meni znači podršku. A ja vjerujem da evo i vama malo uljepšava vašu stvarnost. Eto, puno pozdrava. Voli vas vaša bajkopričalica Sandra. Bog!